Lijep pozdrav! U ovom videu rješavamo zadatak iz udžbenika školske knjige koji glasi: ako roba stoji 15,25 kuna s PDV-om, koliko stoji bez PDV-a? Stopa PDV-a je nešto što se mijenja i trenutno je u Hrvatskoj jedna od najvećih na svijetu i iznosi 25%. U principu se nikada nije dogodilo da se stopa PDV-a smanjuje, uvijek raste. Nikad u povijesti ni u jednoj državi se nije dogodilo smanjenje. Stopa PDV-a od 25%, što to znači? Znači li to da je PDV 25% od ovog izraza? Odgovor je ne. PDV je postotak na određeni iznos, a ne od nekog iznosa. Pogledajmo razliku. Znači, iznos cijene bez PDV-a ćemo nazvati sa X. Na to država kaže: naš dio je još 25% na to, što znači da na to se dodaje 25%. 25% bilo kojeg izraza je, kao što riječ po 100, postotak, znači 25 kroz 100 od tog izraza. I tako dobijemo mi cijenu koja cijenu robe u trgovinama, 15,25. Evo ga. Dakle, pogrešno bi bilo reći da je to 25% od ovog izraza i pomnožiti 25%, odnosno 25 stotina puta 15,25. To ne bi bilo to. I dobili smo jednu jednadžbu s jednom nepoznanicom. X, ili možemo reći 1x, plus 25 kroz 100x, ovo ovdje je 0,25x. 1x i 0,25x je 1,25x, je 15,25. Budući da je cijena bez PDV-a naš x, trebamo ga dobiti, sve dijelimo sa 1,25 i dobijemo. X je 15,25 podijeljeno sa 1,25 i dobijemo 12,2. Ovdje je čak pitanje koliko ovo iznosi u kunama i lipama. 12 kuna i 20 lipa. Vrlo često nulu kao zadnju decimalu ne pišemo. Međutim, ovdje čak i možemo pisati zato što je to nekako lakše, zato što znamo da kuna ima 100 lipa. 12 kuna i 20 lipa je cijena robe bez PDV-a. I naravno, ako je zadatak tekstualnog tipa, očekuje se i rečenica na kraju. Dakle, cijena robe bez PDV-a je 12 kuna 20 lipa. Hvala što ste gledali i ovaj video.